Zato ja tražim mišljenje vijećnika da li smo sa ovim diskusijama od predstavnika mjesnih odbora završili i da drugi eventualno nemaju riječ. Ko je zato da smo se s ovim završili? Samo pola minuta, oprostite. Kad je riječ o javnom uvidu na prostorni plan. Javni uvid je bio na prostorni plan 2001-2002. Ja ga imam u ruci. Drugi prostorni plan koji je sada prihvaćen, on uopće nije bio na javnom uvidu. Draga gospodo, ja taj dokument imam. Prema tome, molim vas, ovaj razliku između prvog javnog uvida i prijedloga koji je sada došao, toga mi nemamo. Hvala lijepa. Ja sam bio vama dao riječ sa govornicom i mislim da nije u redu ni korektno da sad razgovarate sa klupe. Ono što ste imali, mogli ste sve reći za govornicom. Samo ispravka netočnog navoda. Vrijeme je toliko kratko, ja sam trebao govoriti 25 do 30 minuta, a vi ste me ograničili, ja se izvinjavam. Hvala vam lijepa.